Središnja proslava jubileja 1600. obljetnice smrti svetoga Jeronima na blagdan svetoga Jeronima započela je u nadbiskupskom ordinarijatu u Splitu molitvom i blagoslovom svećeva kipa, rad akademskog kipara Vene Jerkovića. Naime, kip je sredinom rujna trebao biti transportiran u Svetu zemlju, ali je to radi epidemioloških mjera odgođeno, te je bio postavljen u vrtu nadbiskupskog ordinarijata. Sada je ponovno vraćen u radionicu spreman za odlazak na Sion. Proslava dana svetoga Jeronima nastavila se otvaranjem riznice Splitske katedrale. Split, UNESCO-ov grad, rodio se iz Dioklecijanove palače kada su u njega počeli stizati stanovnici, osobito izbjeglice iz razrušene i nedaleke Salone. Palača je sve više poprimala obrise grada, nastajali su novi zakoni i statuti pod kojima se odvijao svakodnevni život, a u carski mauzolej se uselio mučenik Dujam, koji je postao svetac zaštitnik grada Splita. Oko mauzoleja, sada katedrale, su se događale najvažnije stvari za stanovnike. Uz katedralu je nastala prva škola u gradu, a sama se katedrala opremala liturgijskim predmetima i umjetničkim djelima, koji su pomagali u vršenju službe Božje. Tako se od samih početaka do danas kult i kultura skladno isprepliću, te nam daju identitet i stvaraju našu baštinu. Upravo su kršćanski identitet, pripadnost hrvatskome narodu, te stoljećima stvarana, čuvana i prenošena baština najveće blago koje možemo imati. A blago se čuva u najsigurnijim odajama, u riznicama, kazao je na početku svoga pozdravnoga govora monsignor Marin Barišić. Kako bi stoljećima prikupljeno blago ispunilo svoju svrhu, mi ga danas, nakon više desetljeća pripreme i radova, otvaramo i pokazujemo javnosti u novoj riznici Splitske katedrale. Mjesto na kojem se nalazimo je centar centra našega grada. Ovo je najposjećenija lokacija u gradu, te smo zato izuzetno sretni što će naši sugrađani imati prikladan prostor za upoznavanje naše povijesti i identiteta, ali i što će naši mnogobrojni gosti imati priliku bolje nas upoznati kao narod zapadne kulture, koji je ne samo dio te kulture, već je jedan od najstarijih i najznačajnijih protagonista i stvaratelja europske civilizacije. Vlada Republike Hrvatske na čelu s gospodinom Andrejom Plenkovićem temeljem ugovora sa Svetom Stolicom palaču Skočibučić Lukaris prepustili su u vlasništvo Splitsko-makarske nadbiskupije kao dio povrata imovine oduzete nakon Drugog svjetskog rata. U tom svjetlu svečanom otvaranju nazočila je gospođa Nina Obuljen Koržinek, ministrica kulture i medija i izaslanica predsjednika Vlade Republike Hrvatske. Muzealizacija najvažnijih predmeta koje stoljećima čuva Splitska crkva nije samo prezentacija bogatstva jedne od najvećih i najstarijih biskupija kršćanskog svijeta, to je ujedno i znatno podizanje razine čuvanja crkvenog blaga, kulturnog dobra čija vrijednost nadilazi puku turističku ponudu grada Splita. Ona je trezor kolektivne memorije hrvatskog naroda, važna stepenica u propedeutici i edukaciji svih naraštaja i središte znanstvenih interesa domaćih i stranih stručnjaka iz različitih područja povijesti i povijesti umjetnosti. Zato, dok s jedne strane imamo herojski potez Splitsko-makarske nadbiskupije koja je vlastitim sredstvima u simboličnu pomoć proračunskih sredstava obnovila palaču, s druge strane, Ministarstvo kulture i medija više od 20 godina ulagalo je ulaže u restauraciju izložene građe koju ćemo vidjeti. Radove obnove vodili su znanstvenici i stručnjaci konzervatorskog odjela Ministarstva kulture i medija u Splitu. Blago je katedrala čuvala u svojim zidovima, u ormaru 13. stoljeća, kraj južnih vrata, uspomenama na umjetničke predmete najbiranijih ukusa koji su dolazili i nestajali, pretopljeni u druge, još vrijednije i ljepše. Stoga je muzej koji danas otvaramo zapravo muzej izgubljenih nadahnuća, koje smo pokušali vratiti svijetu. Znamo da je u 11. stoljeću nadbiskup Lovro postao sve ljude u Antiohiju da izuče zlatarski zanat. Znamo da su oni u Splitu izradili brojne relikvijare, križeve i liturgijsko posuđe. Znamo da je od toga gotovo sve nestalo, pretopljeno u nove ideje. Među tim dragocjenostima zacijelo su morali biti relikvijari s glavama svetog Dujma i svetog Staša, patrona nadbiskupije.
Ovo mjesto je domovina svetoga Jeronima. Salona je njegov glavni grad, a to je danas u tom kontinuitetu grad Split. No čovjek je najosobniji u onome što radi, a naša riznica čuva Jeronimovo najdraže djelo, prijevod svetoga pisma na latinski Vulgatu. Splitski evangelijar je najvažnije blago koje čuvamo i koje stoljećima čuva nas, jer upoznavanjem svetoga pisma upoznajemo Krista našega spasitelja. A Jeronim je začetnik prevođenja svetoga pisma na narodne jezike, koji je time omogućio evangeliziranje tadašnjeg poznatog svijeta. Ovaj veliki pothvat, kojemu su prethodile za naše prilike nepremostive prepreke, doživjet će potpunu afirmaciju tek kada se objedini prostor čitave palače i steknu uvjeti za ostvarivanje suvremenih muzejskih standarda, među koje treba ubrojiti vlastite restauratorske radionice, prostore za multimediju i prezentacije, depoe za pohranu građe i prostor didaktičkog sadržaja namijenjen radu s mladima.